Jedne noći Ibrahim paša zaspao je kao gospodar carstva i više se nikada nije probudio. Bio je rob, a postao je najmoćniji čovjek Osmanskog carstva. Bio je Sulejmanov najbolji prijatelj, dok nije postao njegova najveća prijetnja. Ovo je priča o jednom dječaku kojeg je najbolji prijatelj ubio. Zamislite dječaka koji je kao dijete otet od obitelji. Dječaka koji nije rođen kao princ, nije imao titulu, ni bogatstvo. Bio je rob. A onda je postao najmoćniji čovjek Osmanskog carstva nakon samog sultana. Njegovo ime bilo je Ibrahim. Danas ga mnogi znaju kao Ibrahim pašu iz Sirije Sulejman Veličanstveni. Ali prava priča o njemu još je nevjerojatnija od Sirije. Jer Ibrahim nije bio samo Sulejmanov prijatelj. Bio je čovjek kojem je Sulejman vjerovao više nego vlastitoj braći. Čovjek koji je imao bogatstvo veće od mnogih kraljeva. Čovjek kojeg su se bojali veziri, paše i strani ambasadori. Ali njegova priča završila je jezivo. Jedne noći, dok je spavao u palači, postao je najveća žrtva osmanskog dvora. A najjezivije od svega. Mnogi vjeruju da je znao da će umrijeti. Ovo je prava priča o Ibrahim paši. Od djetinjstva i ropstva, do uspona, moći, ljubavi i pada. Ibrahim je rođen oko 1493. godine. Najvjerojatnije u grčkom gradu Pardži. Zbog toga ga povijest pamti kao Pargal Ibrahim pašu. Bio je kršćanin. Njegova obitelj bila je siromašna. Neki izvori govore da mu je otac bio ribar. Drugi tvrde da je radio na moru. Ali svi se slažu oko jedne stvari. Ibrahim nije rođen za palaču. Kao dječak otet je ili prodan u roblje. U to vrijeme Osmansko carstvo bilo je ogromno. Djeca su često završavala kao robovi. Neka su odvođena u vojne škole. Druga prodavana bogatim obiteljima. Nitko ne zna točno kako je Ibrahim završio u Manisi. Ali upravo tamo dogodio se trenutak koji mu je promijenio život. U Manisi je upoznao mladog princa Sulejmana. Budućeg sultana. Nitko tada nije mogao zamisliti da će prijateljstvo dvojice mladića promijeniti cijelo carstvo. Sulejman nije bio kao drugi prinčevi. Bio je tih. Povučen. Volio je poeziju. Pisanje. Umjetnost. Ibrahim je bio potpuno drugačiji. Pametan. Brz, šarmantan. Odličan govornik. Govorio je više jezika. Sviranje violine također mu je bilo velika strast. Njih dvojica postali su nerazdvojni. Neki povjesničari govore da je Sulejman vjerovao Ibrahimu više nego bilo kome drugom na svijetu. Dok su drugi prinčevi imali sluge. Sulejman je imao prijatelja. Ibrahim je znao njegove tajne. Njegove strahove. Njegove snove. A kada je Sulejman postao sultan 1520. godine, Ibrahimov život zauvijek se promijenio. Kada je Sulejman sjeo na prijestolje, mnogi su očekivali da će okružiti sebe moćnim pašama i plemićima. Ali umjesto toga, podigao je svog prijatelja. Ibrahim je prvo postao zapovjednik palače. Zatim veliki vezir. Najviša pozicija nakon sultana. To je šokiralo cijeli dvor. Kako je moguće da bivši rob dobije toliku moć? Mnogi plemići mrzili su ga. Smatrali su ga uljezom. Čovjekom koji ne pripada među elitu. Ali Sulejman nije mario. Govorio je, Ibrahim je moje srce. I zaista. Ibrahim je imao pristup kakav nitko nije imao. Mogao je ući kod sultana gotovo kad poželi. Strani ambasadori zapisivali su da je Ibrahim živio poput kralja. Njegova palača bila je ogromna. Nosio je najskuplju odjeću. Organizirao raskošne proslave. Ljudi su počeli šaptati nešto opasno. Da Ibrahim više nije samo sluga sultana, nego čovjek koji želi biti jednak njemu. Ibrahim nije bio samo političar. Bio je vojskovođa, diplomat, strateg.
Sudjelovao je u velikim osmanskim pohodima. Pregovarao s europskim kraljevima. Neki strani ambasadori govorili su da je Ibrahim čak inteligentniji od samog Sulejmana. To je bilo opasno. Jer u Osmanskom carstvu postojalo je jedno pravilo: nitko ne smije zasjeniti sultana. Ali Ibrahim je polako počeo upravo to raditi. Počeo je koristiti titule koje su zvučale gotovo kraljevski. Jedna od njih posebno je razbijesnila ljude. Sultan Ibrahim. Iako nije bio pravi sultan, ljudi su počeli govoriti da se ponaša kao jedan. Neki povjesničari vjeruju da je upravo tada počeo njegov pad. Sirija Sulejman Veličanstveni prikazuje veliku ljubav između Ibrahima i Hatidže Sultan. Ali povijest možda govori drugačije. Nema sigurnih dokaza da je Hatidže zaista bila njegova žena. Neki povjesničari tvrde da je Ibrahim bio oženjen Muhsine Hatun. Ali istina je da je Sulejman svom prijatelju dao brak koji je izgledao kraljevski. Ibrahim je živio luksuznije nego većina paša. I upravo to je stvaralo neprijatelje. Jedna osoba posebno ga nije podnosila. Hurem Sultan. Mnogi vjeruju da su Hurem Sultan i Ibrahim paša godinama bili u tihom ratu. Hurem je znala da Ibrahim ima ogroman utjecaj na Sulejmana. A Ibrahim navodno nije podržavao Hurem. Posebno kada je riječ o pitanju nasljednika. U to vrijeme najjači princ bio je Mustafa, sin Mahidevran. Narod ga je volio. Vojska ga je obožavala. Mnogi su vjerovali da će upravo Mustafa jednog dana postati sultan. Postoje teorije da je Ibrahim bio bliži Mustafi nego Hureminim sinovima. Ako je to istina, onda je Hurem imala razlog da ga se boji. I tako je na dvoru počela igra puna intriga, šaptanja, optužbi, sumnji. A u Osmanskom carstvu sumnja je često značila smrt. Na vrhuncu moći Ibrahim je imao gotovo sve. Bogatstvo, slavu, moć, utjecaj. Njegova palača bila je jedna od najljepših u Istanbulu. Danas ta palača još postoji. Ljudi su govorili da Ibrahim živi poput cara. Ali postoji jedna stvar koju nije imao. Sigurnost. Jer što si bliže sultanu, to si bliže opasnosti. Na osmanskom dvoru prijateljstvo je trajalo samo dok si koristan. A onda dolazi noć kada sve nestane. Godina je 1536. Ibrahim je i dalje veliki vezir. I dalje najmoćniji čovjek nakon Sulejmana. Ali nešto se promijenilo. Sultan više nije gledao svog prijatelja istim očima. Neki govore da su Sulejmanu stalno punili glavu protiv Ibrahima. Drugi vjeruju da se sultan počeo bojati njegove moći. A onda je stigao poziv u palaču. Večera sa sultanom. Nitko nije slutio što će se dogoditi. Ibrahim je te noći ostao spavati u palači. To je bila velika čast. Ali možda i zamka. Prema predaji, tijekom noći dželati su ušli u njegovu sobu. Ibrahim paša bio je zadavljen. Bez suđenja. Bez javne optužbe. Čovjek koji je godinama vladao carstvom nestao je u jednoj noći. Postoji jeziva priča koju mnogi i danas prepričavaju. Kažu da je Ibrahim znao da će umrijeti. Neki izvori tvrde da je prije smrti bio neobično miran. Drugi govore da je već osjećao kako ga sultan udaljava. Ali najjeziviji dio. Nakon smrti njegovo ime gotovo je izbrisano. Čovjek koji je nekad bio srce carstva, postao je netko o kome se šapće. Čak su i mnogi njegovi saveznici brzo nestali. Jer na osmanskom dvoru bilo je opasno biti prijatelj pogubljenog čovjeka. Ovo pitanje ljudi postavljaju stoljećima. Je li Hurem Sultan imala ulogu u Ibrahimovom padu? Dokaza nema. Ali teorija ima mnogo. Mnogi vjeruju da je Hurem godinama uvjeravala Sulejmana da je Ibrahim postao previše moćan. Neki tvrde da je sultan počeo misliti kako bi Ibrahim jednog dana mogao izdati prijestolje. A u Osmanskom carstvu sama sumnja bila je dovoljna.
Zato neki povjesničari vjeruju da Ibrahim nije ubijen zbog izdaje, nego zbog straha. Nakon Ibrahimove smrti Sulejman se promijenio. Postao je hladniji, povučeniji. Neki povjesničari vjeruju da je do kraja života osjećao grižnju savjesti. Jer Ibrahim nije bio samo vezir. Bio je njegov prijatelj iz mladosti. Čovjek koji je uz njega proveo najveće uspone carstva. Ali Osmansko carstvo nije praštalo slabost. Ni sultan nije mogao pokazati emocije. Priča o Ibrahim Paši jedna je od najnevjerojatnijih priča Osmanskog carstva. Dječak koji je nestao iz svog doma, postao je čovjek kojem su se klanjali kraljevi. Ali na kraju ga nije uništio neprijatelji. Uništila ga je moć. I možda upravo zato njegova priča i danas fascinira milijune ljudi. Jer Ibrahim nije bio rođen kao princ. Bio je rob. A ipak je gotovo vladao svijetom. Ako vam se sviđa ovaj video, pretplatite se na moj kanal, vama je to besplatno a meni mnogo znači, hvala na gledanju.